Nemojte pričat, ajmo. Ajde njega da pokaži kako šta hoće. 3, 4, Sretan Uskrs, to. Ajde Marko! Rezultate druge igre skakanja u vreći su pobjednici ekipa Anđela, drugo mjesto ekipa Perica, treće mjesto ekipa Lusi. Sljedeća igra je lopta i gucen. Najbitniji navijač.
nesporazum. Slušajte objašnjenje kako ide. Znači, slušajte, lopta od prvoga ide prema natrag i ona je srednik prostoji naprijed. I jasno? Dajiš natrag i koji zadnji Daj, nek jednom svi probaju, neće opet. Zaustavi da vrati. Evo, isto je to kad dođe mixu, prekućamo naprijed. Svi pobjednici.
Nisanu na svoja mjesta. Niste uspjeli osvojiti jedna mjesta. Spojite ste jedno osvojili mjesto. Treće, ali jesu? Sorry. Rezultati treće igre lopta i gusjenica su prvo mjesto ekipa Perica, drugo mjesto ekipa Anđela, treće mjesto ekipa Katica. Sljedeća igra je prenošenje vode. Kasnije, došlo je 2 sata, vraćam se ovo, ako izgleda.